Rusija, Novgorodska oblast. Na prvi pogled čini se da je riječ o obrambenoj betonskoj utvrdi. Iz ovog kuta objekt vrlo podsjeća na okrugli vojni bunker. Ali bunkeri nisu od granita. Ovo je veliki prirodni kamen. Kamen ima vrlo čudan oblik. S jedne strane je zaobljena. S druge strane kamen ima pravi kut. Evo aviona i evo aviona. Lica su smještena pod pravim kutom jedna prema drugoj. Poleđina kamena je zakošenog oblika. I ovdje je očigledan kut. Na poleđini je visina kamena manja. Vrh je iznenađujuće ravan, kao platforma za pop nastupe. Lokalna uprava je osigurala klupe za gledatelje. Scenska platforma od prirodnog granita. To si nijedno kazalište ne može priuštiti. Vidljivi dio kamena težak je oko 500 tona. Nitko ne zna koje su dimenzije podzemnog dijela kamena. Pokazat ću vam najzanimljivije stvari. Kamen se nalazi ispod razine zemlje. Oko 2 metra. Ovdje je ravna površina tla. Kamen leži znatno niže. Jer ovdje je tekla rijeka. Oko kamena je bila voda. Ovdje je lijeva obala drevne rijeke. Tamo je desna obala. Ranije je površina vode bila na ovoj razini. Granitna platforma bila je sa svih strana okružena vodom. Ovdje je teklo mnogo vode. Ravno dno nastaje kada voda neprekidno teče. Ali danas je ovdje suho. Vode nema već dugo. Od velike rijeke nije ostalo gotovo ništa. Vrlo slab tanak mlaz. Znanost nastanak ovog kamena objašnjava slučajnošću. Igra prirodnih sila. Ali kamen ima vrlo čudan oblik. 3 ravnine pod pravim kutom. Na ovoj ti strani nalazi se gotovo ravan cilindar. Ravna platforma koja je udobna za ljude. Gornja platforma je neposredno iznad drevne razine vode. Više liči na strukturu koju je netko izgradio. Napravljen za konkretan praktičan zadatak. Vjerojatno je namjena kamena bila vezana uz vodu.